Vjerujete li da je poredak gradova oduvijek bio isti? Ostanite do kraja jer će vas brojke kroz prošlost potpuno iznenaditi. Hrvatska službeno broji više od 120 gradova, no samo nekolicina njih posjeduje pravu urbanu težinu. U Hrvatskoj postoje 3 gradska naselja s više od 100.000 stanovnika, a odbrojavanje započinjemo na obali. Na 10. mjestu smjestio se Šibenik. U ovom dalmatinskom biseru živi 31.000 stanovnika, smješten je na slikovitom ušću rijeke Krke u Jadransko more. Ono što ga izdvaja na svjetskoj mapi su čak 2 spomenika pod zaštitom UNESCO-a, katedrala Svetog Jakova i tvrđava Svetog Nikole. Njegovom vizurom dominira moćni sustav od 4 utvrde koje su stoljećima služile kao neosvojiv štit, dok danas pružaju jednu od najljepših kulisa za ljetne koncerte na Mediteranu. Selimo se na sjever u Varaždin koji se nalazi na 9. mjestu i broji 36.000 stanovnika. Ovaj grad je simbol barokne elegancije i nekadašnja hrvatska prijestolnica. Naime, u 18. stoljeću ovdje je stolovala vlada. Danas je Varaždin sinonim za kulturu i glazbu, a njegov stari grad i očuvana povijesna jezgra privlače tisuće posjetitelja, posebno tijekom Špancir festa kada ulice preplave umjetnici i obrtnici. 8. mjesto drži Karlovac sa 42.000 stanovnika, grad jedinstven po svojoj arhitekturi u obliku šesterokutne zvijezde. Izgrađen u 16. stoljeću kao bedem protiv osmanlijskih prodora, Karlovac danas spaja kontinentalni duh sa blizinom mora. Ipak, njegov najsnažniji identitet vezan je uz vodu. Ovo je grad na 4 rijeke, Korani, Kupi, Mrežnici i Dobri. Lijep primjer urbanog prostora koji je tako neraskidivo isprepleten s riječnim tokovima. Putujemo u srce Slavonije, na samoj granici uz obalu rijeke Save leži Slavonski Brod. Sa 45.000 stanovnika zauzima 7. mjesto na listi. Njegovim središtem dominira monumentalna brodska tvrđava, gigantski obrambeni kompleks iz 18. stoljeća građen zbog obrane od turske invazije. Osim po vojnoj povijesti, Brod je poznat kao grad književnosti. Ovdje je Ivana Brlić-Mažuranić, često nazivana hrvatskim Andersenom, crpila inspiraciju za svoje legendarne priče. Vrijeme je za Istarski poluotok. 6. na listi je Pula, grad čija povijest seže nevjerojatnih 3000 godina u prošlost. Sa svojih 52.000 stanovnika smjestila se na 6. mjesto na ljestvici. Prva i nezaobilazna asocijacija je Arena, jedan od najbolje očuvanih rimskih amfiteatara na svijetu. Pula je grad snažnih kontrasta gdje antički hramovi i trijumfalni lukovi stoje u sjeni masivnih dizalica brodogradilišta Uljanik, pričajući priču o spoju antike i moderne industrije. Na pola puta vraćamo se u Dalmaciju. 5. mjestu pripada Zadru koji broji 67.000 stanovnika, čija povijesna jezgra na poluotoku čuva ostatke antičkog foruma i predromaničke crkve Svetog Donata. No, Zadar nije ostao zarobljen u prošlosti. Moderne instalacije poput morskih orgulja koje sviraju uz pomoć valova te pozdrav suncu koji svjetlošću stvara vizualni spektakl, donijeli su gradu globalnu slavu i titulu nezaobilazne turističke točke. Iz Dalmacije idemo prema istočnoj Hrvatskoj. Osijek je metropola Slavonije i njezino urbano središte. U njemu živi preko 75.000 stanovnika i nalazi se na 4. mjestu u državi. Gradom dominira tvrđa, barokna jezgra koja predstavlja jedan od najvrijednijih povijesnih kompleksa u zemlji. Osijek se skladno razvijao uz Dravu, a poznat je po prostornim parkovima, secesijskim palačama i tramvaju koji gradskim ulicama neprekidno kruži još od davne 1884. godine. Idemo do Kvarnera. 3. na popisu je Rijeka, grad turbulentne prošlosti koji je samo u 20. stoljeću promijenio čak 7 država. Grad broji 108.000 stanovnika i pripada mu 3. mjestu u zemlji. Rijeka svoj identitet gradi na snažnoj industrijskoj baštini i pomorskoj tradiciji. Ona je dom prvog torpeda na svijetu i danas je najvažnija hrvatska luka. Njezina arhitektura je fascinantan miks od baroknih zdanja i raskošnih historicističkih palača do socijalističkih nebodara koji paraju nebo iznad Kvarnera. Drugi najveći grad je Split, neupito sjedište Dalmacije sa 150.000 stanovnika. Split je svjetski fenomen jer jezgra grada doslovno živi unutar zidina Dioklecijanove palače, stare 1700 godina. Život se ovdje vrti oko rive, kultne šetnice koja služi kao gradski dnevni boravak. Poznat po specifičnom temperamentu, nevjerojatnom sportskom uspjehu i glazbenoj tradiciji, Split je grad koji pršti energijom i ponosom. Na samom vrhu sa 663.000 stanovnika nalazi se Zagreb. Kao političko, kulturno i gospodarsko središte, Zagreb je grad koji spaja povijesne dijelove Gornji i Donji grad s Novim Zagrebom preko Save te brojnim drugim gradskim kvartovima.
U gradu se nalazi mnoštvo muzeja, kazališta i najveće sveučilište u zemlji. Od Zagrebačke katedrale do zelenila parkova u okviru zelene potkove, metropola nudi ritam velegrada od planinsko zaleđe Medvednice, čineći ga motorom razvoja čitave države. Međutim, je li poredak uvijek bio ovakav kao danas? Povijesna kretanja pokazuju da su gradovi disali sasvim drugačije. Dugo je vremena Rijeka bila čvrsta na drugom mjestu po veličini. Titulu drugog središta u zemlji Split je službeno preuzeo tek na popisu 1981. godine. Na istom popisu Osijek ulazi u društvo gradova s više od 100.000 stanovnika u kojem ostaje do popisa 2001. Međutim, nakon 1991. godine većina gradova bilježi pad, pa čak i Zagreb u kojem se u posljednja 3 desetljeća stanovništvo smanjilo za više od 40.000. Vrijedno je napomenuti zašto smo se u ovom prikazu vodili naseljima, ne administrativnim gradom, iako ni naselja nisu najbolje omeđena. Službene granice u Hrvatskoj su često nedosljedne. Dok Zagreb obuhvaća široku površinu koja prati fizički rast grada, Splitu i Rijeci su administrativno odsječeni čitavi kvartovi poput Solina i Viškova, koji su do 1991. godine bili dio grada. Tek kada gradove promatramo s njihovom neposrednom okolicom dobivamo potpuniju sliku. Tih 10 urbanih aglomeracija zauzima svega 18% površine zemlje, ali ima i više od polovice stanovništva Hrvatske. Određivanje okolice gradova vođeno je veličinom središta i gustoćom naseljenosti okolice. Prema tome, ako promatramo šira gradska područja, lista se mijenja. Najveće iznenađenje je Varaždin, koji je u ovom kontekstu kroz cijeli promatrani period pri samom vrhu. Dok je 1948. u ovih 10 aglomeracija živjela trećina stanovništva Hrvatske, danas taj udio iznosi gotovo 59%. U ovakvom poretku Zagreb promašuje 1 milijun ljudi danas, Split doseže 324.000, a Rijeka ostaje treća s više od 200.000 stanovnika. Varaždin, koji u ovom kontekstu čini konurbaciju s Čakovcem, zauzima titulu 4. urbanog središta u Hrvatskoj, što predstavlja veliki skok u odnosu na listu najvećih naselja, na kojoj je bio 9. po broju stanovnika. Osijek na ovoj listi pada na 5. mjesto i iako je do početka 90-ih gotovo sustigao Varaždin, danas je njegova šira okolica značajno manje naseljena od Varaždinske. Od Šibenika do Zagreba ovi gradovi nisu samo brojke na papiru, već motori koji pokreću Hrvatsku. Iako se demografska slika mijenja i populacija fluktuira, njihova uloga regionalnih, kulturnih i ekonomskih centara ostaje neupitna. Koji od ovih gradova po vama najbolje koristi svoj potencijal, a koji ima najviše prostora za napredak? Pišite u komentarima, hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.